Više od 4 decenije provela je pred radijskim mikrofonom. Legenda Radio Prijedora, spiker i voditelj Jadranka Rečević za mjesec dana odlazi u zasluženu penziju. Za Hroniku Podkozarja otkrila nam je šta je to obilježilo njenu bogatu karijeru. Radio Prijedor na ultrakratko talasnoj frekvenciji 97,9 MHz i na našoj internet adresi www.kozarski.com. Poštovani slušalci, želimo vam dobro jutro. Dobrodošli u naš svijet, u svijet Radio Prijedora. Ovo je najpoznatiji prijedorski radijski glas koji slušalcima Radio Prijedora više od 4 decenije želi dobro jutro. Dobro poznata, omiljena voditeljka i spikerka Jadranka Rečević svakodnevno informiše Prijedorčane o najvažnijim dešavanjima. Zaštitni znak uvijek su joj bili karakterističan glas, vedar duh i dobra energija. Nakon višedecenijskog radijskog rada odlazi u zasluženu penziju. Godine koje su iza mene zaista su, bilo ih je i lijepih i naravno i onih ratnih koje se neću danas sjećati na kraju svog radnog vijeka, ali ono što me čini ponosnom jeste da sam u ovom gradu nekako ostavila neki trag. A to je možda i najvažnije, biti svoj, biti to što jesi. Osim karakterističnim glasom, slušaoce osvojila i iskrenim emocijama. Uz njene emisije stasavale su brojne generacije, a svojom jednostavnošću pronašla je put do svačijeg srca. Kad sam rekla da odlazim, zaista toliko sam lijepih poruka dobila da sam jako ponosna na to, i to je možda i najljepše u ovom poslu kad odlaziš. Sretan, ponosan, zadovoljan za sve ono što si uradio za svoj grad, jer mi smo servis građana. Radio Prijedor je to bio i ostaće. Jadranka kaže da je podrška porodice, na prvom mjestu supruga novinara sa kojim je provela i radni vijek, bila značajna za njenu karijeru. Zbog energičnosti, jednostavnosti i optimizma uzori mnogim generacijama. Nadam se da ona energija koju sam ja ovdje i koju ću ostaviti iza sebe će neko mlad, sposoban, isto tako ko voli ovaj posao, nastaviti mojim putem. Ja to od srca želim. Prvi glas Radio Prijedora, glas Jadranke Rečević, zauvijek je obilježio jedno vrijeme u gradu na Sani. Svojim radom postavila je visoke profesionalne standarde za generacije koje dolaze i više od toga. Postigla je svojom ljudskošću, profesionalnošću, kolegijalnošću i osmijehom.